Šef stručnog štaba Slobode Daniel Pranjić svjestan je važnosti utakmice u kojoj je pobjeda neophodna. Istakao je kako se čitavu sedmicu pripremaju za ovaj susret i kako vjeruje u pobjedu svojih fudbalera. Veliko finale, zadnja utakmica u ovoj sezoni. Najbitnija je, u stvari jedina koja je ostala, bitna nama, bitna želji za Europu. I sigurno da će biti specifična utakmica, možda ne kao sve ove ostale, i ovom prilikom svi ljudi koji će doći, a ja sam uvjeren da će biti pun stadion, zamolio bih da se naoružaju sa strpljenjem, da ponesu i svakakih i tableta i za smirenje, jer to će biti 90 minuta sigurno. Možda ova cijela sezona nije bila tako stresna kao što će biti ova utakmica. Ali u takvoj smo situaciji i moramo to prihvatiti sa smiješkom. Jel? Da smo zaslužili da ostanemo, vjerovatno bi to riješili malo ranije. E sad, cijela sezona je bila takva kakva je. Nismo imali pobjedu u gostima i kad staviš sve na papir, teško je ostati u ligi, jel tako, ako si realan. Ali imamo još jednu priliku, znači negdje nas je neko pogledao, hoćemo li je iskoristiti, to ćemo tek vidjeti kad završi i kad sudac svira kraj. Jesmo li spremni? Jesmo, spremni smo za tu utakmicu. Susret je najavio defanzivac Kemal Osmanković. Smatra da je važno utakmicu ući fokusiran na zacrtani cilj, a to su nova tri boda. Očekuje nas jedna veoma teška utakmica protiv Želje. Mi se borimo za goli život, Želje za Europu. A ja mislim, ko bude hladnije glave, ušao i pametniji, da će tu utakmicu dobiti. Sad, taktika i to sve pada zadnje kolo i nadam se da ćemo u nedjelju slaviti ostanak u ligi i tri boda. Stručni štab moći će računati na sve fudbalere osim povrijeđenog Vošnjaka. Pozvali su navijače da dođu na Tušan u što većem broju i podrže tim do opstanka u domaćem prvenstvu.